Zvuk sirene rezao je noćnu tišinu Splita. U hitnoj pomoći gradske bolnice Mija, 28, iscrpljena i prestravljena, držala je u naručju svoju kćer, Leu, 8. Lea je bila blijeda, gotovo bez daha. Gospođo, molim vas, recite mi što se dogodilo, promucao je mladi liječnik, dok je medicinska sestra brzo postavljala infuziju. Mija je, glasom prepunim suza, ispričala priču koja je potresla i iskusne liječnike. Pala je s bicikla, ali mislim da joj je nešto drugo. Riječi su joj se gušile u grlu. Lea je polako gubila svijest. Moramo je odmah operirati, odlučno je rekao liječnik, ali trebat će nam krv, rijetka krvna grupa, AB negativna. U tom trenutku, u gužvi, pojavio se Jakov, 36, milijunaš iz Splita, poznat po svom hladnom i distanciranom ponašanju. Njegovo lice, obično izrazito samouvjereno, bilo je izrazito zabrinuto. Ona je moja kći, promrmljao je Jakov, njegove riječi prekidajući tišinu hitne pomoći. Imam istu krvnu grupu. Taj hitni poziv otkrio je tajnu koju su oboje čuvali 8 godina. 8 godina ranije Mija, siromašna studentica, zaljubila se u Jakova, bogatog i moćnog čovjeka. Njihova veza, obilježena strašću i tajnošću, završila je neočekivanom trudnoćom. Jakov, plašeći se skandala i posljedica za svoj imidž, ponudio je Miji veliku svotu novca u zamjenu za šutnju i odricanje od djeteta. Mija, slomljena i očajna, pristala je, ali nikad nije zaboravila Jakova ni Leu, svoju kćer. Odgajala ju je sama, boreći se s financijskim teškoćama i osjećajem duboke nepravde. Taj novac koji je trebao osigurati Leu bio je potrošen na liječenje majke, koja je preminula prije godinu dana. Sada, suočena s Leinom teškom situacijom, Mija je morala donijeti tešku odluku, zatražiti pomoć od čovjeka koji joj je sve to nanio. U danima koji su uslijedili, Jakov je bio prisutan u bolnici, promatrajući Leu i Miju. Njegovo ponašanje bilo je čudno, pomiješani strah, krivnja i želja za iskupljenjem. Mija je bila zbunjena, ranjena i bijesna. Osjećala je mješavinu ljutnje, tuge i straha. Svaki pogled, svaka riječ između njih bila je ispunjena neizgovorenim optužbama i skrivenim željama. Jakov je pokušavao nadoknaditi propuštene godine, ali Mija je bila zatvorena u svom bolnom sjećanju. Ona mu nije vjerovala. On ju je povrijedio, duboko i nepopravljivo. Razgovori su bili napeti, ispunjeni prekorima i tišinom. Jednom je Jakov pokušao dirnuti Leu, ali Mija ga je oštro odbila, pokazujući mu svoju duboku ranu. Taj dan Mija je shvatila da se ništa nije promijenilo. 8 godina boli i gubitka nisu izblijedjele. Osjećala se izdano. Ponovo, jedne večeri, dok je Jakov čitao Leu priču za laku noć, Mija je ušla u sobu držeći u rukama staru fotografiju s fakulteta. To je bio trenutak istine. Na fotografiji, pored mlade Mije, stajala je mlada žena, Jakovljeva tadašnja supruga. Žena koja je umrla u prometnoj nesreći. Taj trenutak objašnjavao je sve. Jakov nije bio hladan i bezosjećajan. Bio je slomljen, zarobljen u vlastitom svijetu boli i gubitka, nesposoban suočiti se s istinom o svojim osjećajima. Njegova odluka da se distancira od Mije i Li nije bila izračunata, već posljedica njegove nemogućnosti da se nosi s tugom. On ju je volio, a sada je shvatio koliko joj je štete nanio. Nakon što je Mija shvatila istinu, došlo je do definitivnog sukoba. Nije to bio fizički sukob, već emocionalni. Mija je suočila Jakova s njegovom prošlošću i njegovom bezosjećajnošću, s tim što je napravio. Ona je rekla sve što je osjećala, sve što ju je godinama mučilo. Jakov, konačno suočen s istinom, nije se branio. Priznao je svoju krivnju, svoju bol i svoju ljubav prema Miji i Lei. Taj trenutak, taj emocionalni obračun, bio je vrhunac cijele priče. Nije bilo više laži, nije bilo više skrivanja. Bilo je samo surova istina i priznanje krivice. Nakon toga tišina je ispunila prostoriju. Tišina koja nije značila kraj, već početak. Početak ozdravljenja, početak iscijeljenja, početak izgradnje prave obitelji, početak nove priče. Lea se budila.
Gledala je svoju majku i Jakova, držeći ih obje ruke. To je bio njihov novi početak. Dani koji su uslijedili bili su ispunjeni oprezom i nelagodom. Mija je, iako je shvatila Jakovljevu bol, još uvijek bila oklijevajuća. 8 godina samoće, borbe i preživljavanja ostavile su dubok trag. Povjerenje se ne gradi preko noći, pogotovo ne nakon takve izdaje. Jakov je pokušavao biti prisutan, nudeći financijsku pomoć, ali i vrijeme, pažnju, nešto što je Lea uvijek željela, ali nikada nije imala. Donosio je Leu igračke, čitao joj priče, vodio je u park. Mija je promatrala, ne sudjelujući u potpunosti. Njen zid obrane bio je visok i čvrst. Jedne večeri Jakov je pozvao Miju na večeru. Atmosfera je bila napeta. Između njih lebdio je neizgovoreni strah od ponovnog razočaranja. Razgovor je započeo oprezno, opipavajući teren. Govorili su o Leji, o njenom oporavku, o školi, ali u zraku je visjela teška tišina, prekidana samo zvucima pribora za jelo. Mija je izbjegavala Jakovljev pogled, osjećajući se ranjivo i izloženo. Jakov je pokušavao razumjeti, ali njegovi pokušaji da se iskupi često su bili nespretni i neadekvatni. On nije znao kako pristupiti Miji, kako joj pokazati da mu je stalo, da mu je žao. Jednog dana Lea je upitala Miju: "Mama, zašto tata nije bio s nama svih ovih godina?" Mija je zategnuto objasnila Leji da je njen otac bio bolestan, ali da se sada oporavio. Lagala je, ali nije znala kako objasniti Leji složenu dinamiku njihove prošlosti. Taj dan Mija je shvatila da se ne može sakrivati od istine zauvijek. Laži će ih samo dalje udaljavati. Morala je Leji reći istinu bez obzira na posljedice. No, strahovala je od Lajine reakcije, od gubitka kćerkog povjerenja. Nakon dugog razmišljanja, Mija je odlučila suočiti se s Jakovom i reći mu da će Leu upoznati s istinom. Jakov je bio šokiran. Bojao se Lejine reakcije, bojao se da će je izgubiti zauvijek. Mija mu je rekla da je to jedini način da izgrade pravi odnos, da izgrade pravu obitelj. Da bi to bilo moguće, moraju biti iskreni. Ova odluka je bila prekretnica u njihovom odnosu, nepovratna. To je bio trenutak kada su se obvezali na put istine, bez obzira na posljedice. To je bila točka bez povratka. Bilo je teško, bolno, ali nužno. Bilo je to iskreno priznanje da su njihova prošlost i budućnost neraskidivo povezani, a jedini put prema izlječenju bio je put iskrenosti i suočavanja sa svojom prošlošću. Susret s istinom bio je neizbježan. Mija je odlučila ispričati Leji sve, pažljivo birajući riječi, pokušavajući objasniti osjetljivu priču na način razumljiv 8-godišnjoj djevojčici. Lea je slušala, njezine velike oči uprte u majku. Suze su joj klizile niz obraze, ali nije bila ljutita. Bilo je to više zbunjenost i tuga nego bijes. Razumjela je da je majka morala donijeti tešku odluku, da je to bilo zbog ljubavi. No, ipak je osjećala nedostatak koji su joj godine bez oca ostavile. Nakon što je Lea saznala istinu, nastupila je neugodna tišina. Mija je zagrlila Leu, osjećajući duboku žalost zbog boli koju je nanijela svojoj kćeri. Jakov je stajao u blizini, promatrajući ih, srce mu je bilo slomljeno. On je znao da će morati uložiti mnogo truda da bi stekao Lejino povjerenje, da bi joj postao otac kakav zaslužuje. Nije bilo brzih rješenja, nije bilo magičnih riječi koje bi mogle izbrisati 8 godina odsutnosti. Trebalo je strpljenja, razumijevanja i mnogo ljubavi. Sljedećih nekoliko tjedana bili su ispunjeni pokušajima izgradnje novog odnosa. Jakov je polako, oprezno gradio vezu s Leom. Provodili su vrijeme zajedno, igrajući se, razgovarajući. Jakov je pokušavao nadoknaditi izgubljeno vrijeme, ali je znao da je put dug i trnovit. Lea je bila oprezna, ali je istovremeno osjećala i toplinu Jakovljeve ljubavi. Ona nije krivila oca, nego je osjećala nedostatak, prazninu koju je njegova odsutnost stvorila. Mija je promatrala sve to. Srce joj je bilo ispunjeno mješavinom nade i straha. Nada je rasla svakim danom, svakim osmijehom Leji na licu, svakim zagrljajem s Jakovom. Strah je ipak ostao.
Strah od ponovnog razočaranja, strah od gubitka, strah od budućnosti koja je još uvijek neizvjesna. Ali sada je taj strah bio manji, nadmašen nadom. Ona je napokon vidjela put prema iscijeljenju, put koji vodi prema stvaranju prave obitelji. Ipak, prepreka je bilo još mnogo. Pitanje je bilo, hoće li uspjeti? Hoće li uspjeti prebroditi preostale prepreke, prebroditi prošlost i izgraditi zdravu i sretnu budućnost? Jednog popodneva, dok su se igrali u parku, Lea je zagrlila Jakova i rekla mu: "Tata, volim te." Te su riječi probijale sve prepreke. Bile su to riječi koje su označavale kraj dugog i bolnog puta i početak nove ere u njihovim životima. To je bio trenutak istinskog iscijeljenja. To je bio trenutak kada je Mia znala da će uspjeti izgraditi pravu obitelj. Ali njihov put je bio daleko od kraja. Iako je Leina izjava ljubavi donijela veliku radost, put do potpunog pomirenja nije bio jednostavan. Duboke rane iz prošlosti i dalje su se osjećale, poput ožiljaka koji su podsjećali na prošlu bol. Mia se još uvijek borila s osjećajem izdaje i gubitka povjerenja. Jakovljevi pokušaji da nadoknadi propuštene godine često su bili nespretni, a njegova nesigurnost u vlastitu ulogu oca bila je očita. Postojala je neka napetost, neka nelagoda koja je lebdila u zraku, čak i kada su se svi trudili stvoriti sliku skladne obitelji. Jedne večeri, tijekom obiteljske večere, izbio je sukob. Bilo je to oko nečeg beznačajnog, neke sitnice, ali taj je sukob otkrio dubinu neriješenih problema. Mia je, iscrpljena od napora da održi privid normalnosti, izustila riječi pune gorčine i boli. Optužila je Jakova da se ne trudi dovoljno, da njegova ljubav nije iskrena, da sve to radi samo iz osjećaja krivnje. Jakov se branio, ali njegove riječi su zvučale slabo i uvjerljivo. Lea, svjedok njihove svađe, povukao se u sebe, uplašen i zbunjen. Taj sukob postao je prekretnica. Svi su shvatili da ne mogu nastaviti ovako, trebali su profesionalnu pomoć. Mia je prva priznala da joj je potrebna podrška, da se sama ne može nositi s teretom prošlosti. Jakov, vidjevši da je u opasnosti da izgubi i Miju i Leu, pristao je na terapiju obiteljskog savjetovanja. Prvi susret s terapeuticom bio je težak, emocionalno iscrpljujući. Suze, prekor, priznanja i obećanja izmjenjivali su se u ciklusu boli i nade. Tijekom terapije Mia i Jakov su počeli otvoreno komunicirati. Učili su zdrave načine rješavanja sukoba, učili su kako izraziti svoje osjećaje bez da povrijede jedni druge. Lea je bila uključena u proces, dobivši priliku izraziti svoje osjećaje i potrebe. Terapija im je pomogla da razumiju međusobne traume i da krenu prema iscijeljenju. Sporo, ali sigurno, zaliječili su rane prošlosti. Jakov je pokazao svoju predanost. Njegova ljubav prema Miji i Leji postajala je sve jača i stabilnija, bez sumnje i straha. Učili su da je prava obitelj izgrađena na temeljima povjerenja, iskrenosti i ljubavi, iako put do nje nikad nije bio jednostavan. Sada su imali alat koji im je pomogao na tom putu. Sada su imali jedni druge. Vrijeme je prolazilo, a s njim i ozdravljenje. Obiteljska terapija donijela je vidljive rezultate. Mia i Jakov su naučili komunicirati na zdrav način, izraziti svoje potrebe i osjećaje bez optuživanja i krivnje. Lea je postala sigurnija u sebe, osjećala se voljenom i prihvaćenom. Iako su sjenke prošlosti još uvijek bile prisutne, one su postajale sve manje intenzivne, prekrivene slojem ljubavi i razumijevanja. Jakov je počeo aktivno sudjelovati u Leinom životu. Prisustvovao je školskim priredbama, pomagao joj u zadaćama, provodili su vrijeme zajedno, gradeći posebnu vezu očeva i kćeri. Mia je promatrala, srce joj je bilo puno, osjećala je mir i zadovoljstvo. Njena ljutnja i bol polako su se topile, zamijenjene dubokim osjećajem zahvalnosti i ljubavi. Povjerenje se polako, ali sigurno, obnavljalo. Jednog sunčanog popodneva, dok su šetali obalom, Jakov je kleknuo pred Mijom i ponudio joj prsten. Nije bio veliki, nije bio skup, ali je bio pun ljubavi i obećanja. Bio je to simbol njihove nove,
izgrađene ljubavi, ljubavi koja je prebrodila prepreke prošlosti. Mija je zaplakala od radosnice, a Lea je skočila od sreće vrišteći: mama i tata će se vjenčati. Pripreme za vjenčanje bile su ispunjene radošću i uzbuđenjem. Lea je aktivno sudjelovala, odabirala je cvijeće, pomagala u pripremi dekoracija. Vjenčanje nije bilo raskošno, ali je bilo ispunjeno istinskom ljubavlju i srećom. Obitelj i prijatelji su bili prisutni, svjedoci njihove nove, sretne priče. Mija i Jakov su razmijenili zavjete, obećavajući vječnu ljubav i podršku. U tom trenutku nijedna sjena prošlosti nije mogla zasjeniti njihovu radost. Bili su obitelj. Prava obitelj. Iako put nije bio lak, stigli su do svog cilja. Izgradili su ljubav na pepelu boli i ta ljubav je bila jača od svega. Ali mir nije bio potpun. Preostajala je još jedna prepreka za prebroditi, prepreka koja će ispitati snagu njihove novo izgrađene obiteljske ljubavi. Mir i sreća nakon vjenčanja nisu dugo potrajali. Uskoro se pojavila nova prepreka, nešto što je prijetilo da će razoriti tek izgrađenu obiteljsku harmoniju. Jakovljeva bivša supruga, žena s fotografije koju je Mija pronašla, imala je sestru o kojoj nitko nije znao. Sestra, Ivana, pojavila se u njihovim životima s tvrdnjom da je Jakov obećao pomoći u financijskim problemima, obećanje dano prije njegove smrti. Ivana je bila goruća i osvetoljubiva žena, odlučna da će dobiti što joj pripada. I to, bez obzira na cijenu. Ivana nije bila zla žena u tradicionalnom smislu. Imala je tešku životnu priču, obilježenu siromaštvom i gubitkom. Vjerovala je da je Jakov, zbog svojeg bogatstva, morao pomoći svojoj pokojnoj supruzi i njenoj obitelji. Ona nije tražila mnogo, samo dovoljno za dostojanstven život, ali njezin pristup je bio agresivan, pun prijetnji i optužbi. Ona je iskoristila slabost u njihovom novom odnosu, koristila se prošlošću da bi destabilizirala njihovu sreću. Njena pojava izazvala je raspravu unutar obitelji. Mija se borila s osjećajem krivnje i straha. Bojala se da će Ivana uspjeti uništiti sve što su izgradili. Jakov je bio bespomoćan. Želio je pomoći Ivani, ali se istovremeno bojao da će time ponovno povrijediti Miju. Lea, svjesna napetosti, povukao se u sebe, izgubivši dio svoje novo pronađene sreće. Situacija je postajala sve teža. Ivana je prijetila s tužbom, objavljivanjem informacija iz Jakovljeve prošlosti, što je dodatno opteretilo situaciju. Mija i Jakov su se našli u teškoj dilemi. Pomoći Ivani značilo bi rizikirati njihovu novu sreću i obiteljski mir, a odbiti pomoć značilo bi osuditi Ivanu na daljnju patnju. To je bio vrhunac njihove borbe za obiteljsku sreću, vrhunac koji će odrediti njihovu budućnost. Da li će uspjeti pronaći rješenje koje će zadovoljiti sve uključene strane? Hoće li uspjeti sačuvati svoju obitelj od raspada? Ovaj sukob je testirao njihovu ljubav, njihovu snagu, njihovu predanost. To je bio još jedan korak, još jedan izazov na putu do potpunog iscijeljenja i izgradnje pravog obiteljskog doma. Nakon dugih noći provedenih u raspravama i brigama, Mija i Jakov su shvatili da se moraju suočiti s problemom frontalno. Ivana nije bila antagonist u tradicionalnom smislu. Bila je žena pogođena okolnostima i gubitkom, žena koja je tražila pomoć na krivi način. Njihov pristup morao je biti human, pun empatije i razumijevanja, ali istovremeno čvrst i odlučan. Ne mogu dopustiti da Ivana uništi njihovu obiteljsku sreću, ali ni da je ostave samu u nevolji. Mija je predložila da umjesto pravne bitke pokušaju pronaći rješenje putem dijaloga i kompromisa. Predložila je Jakovu da pokušaju pomoći Ivani na drugi način, bez ugrožavanja njihove financijske stabilnosti. Jakov se složio, prepoznavši mudrost u Mijinom prijedlogu. Shvatio je da se ne radi samo o novcu, već o empatiji i humanosti. Ovaj pristup je bio ključan. Nije bio oštar niti pun bijesa. To je bio put razumijevanja, put prema pronalasku zajedničkog rješenja. Zajedno su osmislili plan. Odlučili su pomoći Ivani, ali na način koji neće ugroziti njihovu obiteljsku stabilnost. Ponudili su joj posao u Jakovljevoj tvrtki, posao koji joj je omogućavao dostojanstven život, ali ne i bogatstvo. Istovremeno,
Ponudili su joj i psihološku pomoć, prepoznavajući dubinu njezinih emocionalnih problema. To nije bila milostinja, već pružena ruka, znak dobre volje i ljudskosti. Ivana je u početku bila skeptična. Teško joj je bilo povjerovati u njihovu iskrenu namjeru, ali Mija i Jakov su pokazali strpljenje i razumijevanje. Slušali su njezine priče, razumjeli njezinu bol. Postupno su uspjeli izgraditi povjerenje, dokazavši da im je stalo do nje, ne samo kao osobe, već i kao ljudskog bića. Ivana je prihvatila njihovu ponudu. Nije bilo lako, ali je napokon pronašla mir i stabilnost. Ovaj događaj je dodatno ojačao vezu između Mije, Jakova i Li. Zajedničkim su naporima uspjeli prevladati još jednu prepreku, još jedan izazov koji je prijetio da će uništiti njihovu obiteljsku sreću. Ovo iskustvo ih je učinilo još jačima, još povezanijima. Naučili su da se i najteži problemi mogu riješiti uz pomoć ljubavi, razumijevanja i zajedničkog djelovanja. Njihov put je bio težak i dug, ali sada su bili bliže svom cilju, izgradnji istinske i sretne obitelji. Ali, prije nego što se njihova priča završi, jedna važna odluka će promijeniti sve. Rješavanje problema s Ivanom donijelo je olakšanje, ali i otvorilo novo poglavlje u životu Mije i Jakova. Duboko u sebi, Mija je još uvijek nosila teret prošlosti, osjećaj nedostatka sigurnosti u njihovoj vezi. Iako je Jakov pokazivao iskrenu ljubav i predanost, sjenka njegove prošlosti i odluke da je ostavi samu s Leom još uvijek je visila nad njihovim odnosom. To je bio tihi, neizgovoreni problem koji je tiho tinjao ispod površine njihove nove sreće. Mija je počela primjećivati da se Jakov povlači, da je sve češće izgubljen u mislima. Njegova prisutnost je postala manje prisutna, manje intenzivna. On je pokušavao istina, ali njegovo ponašanje je govorilo nešto drugo. Bio je opterećen osjećajem krivnje, osjećajem da nikada neće moći u potpunosti nadoknaditi propuštene godine. Njegova ljubav prema Miji i Leji bila je očita, ali duboka rana iz prošlosti nije mogla tako lako zacijeliti. Jedne večeri, dok su sjedili u tišini, Mija je odlučila suočiti se s tim neizgovorenim problemom. Otvoreno je govorila o svojim osjećajima, o svojim strahovima i nesigurnostima. Rekla je Jakovu da iako cijeni njegovu ljubav i trud, još uvijek osjeća duboku ranu koju je on nanio. Rekla mu je da se boji da će ga ponovno izgubiti, da će se njihova sreća opet pretvoriti u prazninu. Jakov je slušao, srce mu je bilo puno boli i kajanja. Njegove riječi su bile iskrene, ali i nedovoljne. On je pokušavao objasniti svoju bol, svoj osjećaj krivnje, svoj strah od ponovnog gubitka. Priznao je da se boji da nije dovoljno dobar za Miju i Leu, da njegova prošlost uvijek će ih pratiti. To je bio trenutak istine. Trenutak kada su se suočili s najdubljim strahovima i nesigurnostima. Trenutak koji će odrediti njihovu budućnost. Hoće li uspjeti prevladati ove prepreke? Hoće li uspjeti izgraditi temelje za trajnu i stabilnu obiteljsku sreću? Taj trenutak je bio prekretnica u njihovom odnosu. Bilo je to točka bez povratka. Nakon iskrenih i bolnih razgovora, Mija i Jakov su shvatili da je potrebno više od riječi. Potrebno je djelovanje. Potrebno je pokazati, a ne samo govoriti. Jakov je shvatio da njegova ljubav prema Miji i Leji mora biti vidljiva, konkretna, ne samo riječima, već i djelima. Odlučio je napraviti veliku promjenu koja će dokazati njegovu predanost i iskupiti prošle greške. Prodao je veliki dio svoje imovine. Ne radi se o novcu, već o vremenu koje je proveo daleko od svoje obitelji. Taj novac nije išao na luksuz ili nove investicije. Taj novac je osigurao Miji i Leji financijsku sigurnost, ali i Jakovu slobodu. Slobodu od poslovnih obaveza, slobodu da se posveti svojoj obitelji. Odlučio je smanjiti svoje poslovne aktivnosti i posvetiti se punim radnim vremenom Miji i Leji. Ova odluka nije bila laka. Jakov je bio uspješan poslovni čovjek, naviknut na brzi tempo života i financijski uspjeh. Odricanje od dijela svog bogatstva i utjecaja predstavljalo je veliku žrtvu. Ali shvatio je da je pravo bogatstvo njegova obitelj, njegova ljubav prema Miji i Leji.
To je bila najvažnija investicija u njegovom životu. Promjena je bila vidljiva. Jakov je počeo više vremena provoditi s Mijom i Leom. Sudjelovao je u svakodnevnim obiteljskim aktivnostima, pomagao je Miji u kućanskim poslovima, provodi vrijeme igrajući se s Leom, čitajući joj priče prije spavanja. Njegova prisutnost je postala stalna, osjećajna, iskrena. Mija je osjećala sigurnost i povjerenje, ljubav koja je rasla svakim danom. Lea je blistala od sreće, imajući oca koji je uvijek tu za nju. Ipak i dalje su postojali trenuci sumnje, trenuci kada su se sjenke prošlosti probijale kroz njihovu novu sreću. Ali ova promjena u Jakovljevom životu pokazala je njegovu iskrenu želju za iskupljenjem, njegovu predanost izgradnji prave obiteljske sreće. To je bio ključ njihovog uspjeha. To je bio dokaz da je ljubav jača od svega, da se i najdublje rane mogu zacijeliti. Ali njihov put je još uvijek bio daleko od kraja. Pred njima se nalazila još jedna velika prepreka, jedna odluka koja će napokon definirati njihovu budućnost. Nakon što je Jakov prodao veći dio svoje imovine i posvetio se obitelji, mir u njihovom životu postao je krhak, ali stvaran. Međutim, jedna odluka je visila nad njima, odluka koja je mogla promijeniti sve. Lea je željela živjeti s ocem i to je bio zahtjev koji je potresao Miju do temelja. Bilo je to pitanje povjerenja, pitanje kontrole, ali i pitanje ljubavi. Mija je osjećala duboku tugu i strah od gubitka. Bojala se da će se povijest ponoviti. Lea je bila dovoljno zrela da shvati težinu svoje odluke. Vidjela je koliko je Jakov promijenio, koliko je njegova ljubav prema njima istinita. Ali i dalje je osjećala potrebu da živi s ocem, da osjeti njegovu potpunu prisutnost u svom životu. To nije bilo odbacivanje majke, već izraz rastuće neovisnosti i želje za cjelovitim obiteljskim životom. Ova Leajina želja postala je središte konflikta. Mija se borila sa svojim osjećajima. Ljubomora, strah od gubitka, sjećanja na prošlost, sve se to borilo u njenoj duši. Jakov je pokušavao razumjeti Mijine osjećaje, pružajući joj podršku i razumijevanje, ali istovremeno je želio da se Lea osjeća voljenom i prihvaćenom. Ovo nije bio sukob između Mije i Jakova, već zajednički izazov s kojim su se morali suočiti. Konačni sukob nije bio buran ili eksplozivan. Bilo je to tiho, bolno suočavanje s istinom. Mija je shvatila da njezina ljubav prema Leji ne može biti sebična. Njeno držanje Li iz straha od gubitka je zapravo bilo oblik posesivnosti koja je škodila Leji. Jakov je pružio ruku, obećavajući da će uvijek biti tu za Miju, da će njihova ljubav ostati jaka, bez obzira na to gdje Lea živi. On je uvjeravao Miju da će uvijek biti dio Lejinog života. Jednog sunčanog jutra Mija je sjela s Leom i objasnila joj da je spremna dopustiti joj da živi s Jakovom. Njeni su glasovi drhtali, ali su riječi bile iskrene. Njihov zajednički cilj nije bio kontrolirati Leu, nego joj pružiti ljubav i sreću, bez obzira na okolnosti. To je bio ključni trenutak, trenutak istinskog iscijeljenja, trenutak kada su konačno prevladali sve prepreke. Konačni ključ uspjeha bio je u njihovoj ljubavi prema Leji. Bilo je to oslobađanje od boli, prihvaćanje i mir. Njihova priča nije bila bajka, već istinska priča o ljubavi, gubitku i iskupljenju. Priča koja se završila istinskom obiteljskom srećom. Odluka o Lejinom životu s Jakovom nije bila laka, ali je bila nužna. To je bio ključni trenutak u cijeloj priči, vrhunac njihove borbe za izgradnju prave obitelji. Nije bilo drame, nije bilo velikih svađa, samo tiha, bolna istina izgovorena s puno ljubavi i suza. Mija je shvatila da njezina ljubav prema Leji mora biti nesebična, da njena sreća ne ovisi o tome s kim živi, već o tome koliko je ljubavi okružuje. Nakon što je Mija dala svoju suglasnost, Lea je bila presretna. Njena radost je bila zarazna, ispunjavajući kuću toplinom i mirom. Jakov je grlio Miju, zahvalan joj na njezinoj hrabrosti i nesebičnosti. To je bio trenutak kada su se svi tri njihove rane konačno počele zacjeljivati. Međutim, praktična organizacija Lejinog preseljenja kod Jakova zahtijevala je dodatni trud i prilagodbu.
Mija i Jakov su zajedno stvorili raspored viđanja, osiguravajući da Lea ima dovoljno vremena s oboje roditelja. To je bila nova etapa u njihovim životima, etapa koja je zahtijevala strpljenje, razumijevanje i stalnu komunikaciju. Iako je Lea sada živjela s Jakovom, njihova obiteljska veza je ostala jaka i nepokolebljiva. Mija i Jakov su provodili mnogo vremena zajedno, gradeći duboku vezu zasnovanu na povjerenju, ljubavi i međusobnom poštovanju. Lea je osjećala sigurnost i ljubav obojice roditelja, a njihova obitelj je rasla sve jača. Kroz vrijeme pokazalo se da je ta odluka bila ispravna. Lea je procvala u novom okruženju, osjećajući se voljenom i prihvaćenom. Mija i Jakov su naučili kako uspješno dijeliti roditeljsku ulogu, gradeći čvrstu i zdravu obiteljsku vezu. Njihova je priča dokaz da se i najteže rane mogu zacijeliti, da se prošlost može oprostiti, a ljubav može prevladati sve prepreke. To je bila priča o iskupljenju, o izgradnji obitelji na temeljima ljubavi i razumijevanja. To je bila njihova pobjeda, njihova sreća. Iako nije bila savršena, bila je istinska i duboka. To je bila njihova obiteljska priča. Život se s vremenom smirio, postao uravnotežen. Lea je cvjetala okružena ljubavlju i pažnjom oba roditelja, a Mija i Jakov su uspjeli izgraditi zdrav i stabilan odnos, zasnovan na povjerenju i međusobnom poštovanju. Razumjeli su da je njihova ljubav prema Leji bila temelj njihove obiteljske sreće i da je njihova sposobnost da komuniciraju i surađuju bila ključ za prevladavanje svih izazova. Redovita komunikacija, zajedničko provođenje vremena i međusobna podrška postali su sastavni dio njihove svakodnevice. Više nije bilo tihih svađa ili neizgovorenih riječi. Zamijenili su ih iskreni razgovori, zajedničko rješavanje problema i međusobno pomaganje. Njihova je ljubav postala snažna i nepokolebljiva, temelj na kojem su gradili svoju obiteljsku sreću. Jedno proljetno popodne, dok su šetali obalom, Mija i Jakov su se prisjetili svog dugog i teškog puta. Prisjetili su se boli svega što su prošli, ali i ljubavi koja ih je spajala kroz sve te prepreke. Shvatili su da je njihova priča dokaz da se i najdublje rane mogu zacijeliti, da se prošlost može oprostiti, a ljubav može prevladati sve. U tom trenutku, gledajući Leu kako se veselo igra na plaži, Mija i Jakov su konačno pronašli mir. Mir koji nije bio rezultat odsutnosti problema, već rezultat njihove sposobnosti da se suoče s problemima, da ih riješe zajedno, s ljubavlju i razumijevanjem. Njihova je obitelj bila cijela, sretna i ispunjena ljubavlju. To nije bio kraj njihove priče, već početak novog poglavlja, poglavlja ispunjenog nadom, radošću i neizmjernom ljubavlju. To je bila njihova pobjeda, pobjeda ljubavi nad bolom, pobjeda obitelji nad preprekama prošlosti. To je bio kraj njihove drame, početak njihove bajke, njihove istinite bajke. Sunce je zalazilo, bacajući duge sjene na obalu. Mija i Jakov sjedili su na klupi, gledajući Leu kako gradi dvorac od pijeska. Mir koji su osjećali bio je dubok i istinit, prožet sjećanjem na put koji su prošli. Njihova priča nije bila bajka bez izazova, već realistična drama obiteljske ljubavi, izazvana prošlošću, ali iskupljena sadašnjošću. Lea je potrčala prema njima, noseći u rukama gotovo dovršen dvorac od pijeska. Mama, tata, pogledajte, uzviknula je, ponosna na svoje djelo. Njen smijeh je bio zvučna kulisa njihove sreće, sretnog kraja njihove obiteljske drame. To nije bio kraj njihove priče, već njezin početak. Početak nove ere ispunjene ljubavlju, razumijevanjem i međusobnom podrškom. U tom trenutku Mija i Jakov nisu razmišljali o prošlosti, o boli i gubitku. Razmišljali su o budućnosti, o zajedničkom životu ispunjenom smijehom, radosti i ljubavlju. Njihova je obitelj pronašla svoj mir, svoj sklad, svoju sreću. Iako su prebrodili mnogo prepreka, uspjeli su izgraditi temelje za trajnu obiteljsku sreću. To nije bila jednostavna pobjeda, već rezultat dugogodišnjeg truda, odricanja ljubavi i međusobnog poštovanja.
Njihova priča je završila tako kako je i trebala, tiho, s ljubavlju i mirom. Nije bilo grandioznih gesta, već tiha sreća u svakodnevnim trenucima. Sreća u zajedničkim šetnjama, u smijehu svoje kćeri, u međusobnom zagrljaju. To je bila njihova nagrada za svu proživljenu bol i trud. To je bio dokaz da se ljubav, strpljenje i razumijevanje mogu iskupiti sve greške i izgraditi istinsku obiteljsku sreću. A na plaži, ispod zalaska sunca, njihova je obiteljska priča dobila svoj sretan kraj. To je bio kraj njihove drame, početak njihove bajke. Godine su prolazile, a Mija, Jakov i Lea su živjeli svoj život ispunjen ljubavlju i srećom. Lea je odrasla u prekrasnu, samouvjerenu mladu ženu. Njezina je osobnost bila mješavina jakog karaktera, naslijeđenog od majke i topline koju joj je pružio otac. Ona je bila poveznica između Mije i Jakova, vezivno tkivo njihove obiteljske sreće. Mija i Jakov su nastavili graditi svoj odnos, utemeljen na međusobnom povjerenju, poštovanju i dubokoj ljubavi. Nisu zaboravili prošlost, ali su je uspjeli prevladati, transformirajući je u snagu koja je njihov odnos učinila još jačim. Njihov brak je bio primjer ljubavi koja je izdržala iskušenja i prebrodila prepreke. Jednog dana, dok je Lea slavila svoj 18. rođendan, Mija i Jakov su sjedili zajedno, gledajući je kako pleše. U tom trenutku nijedna riječ nije bila potrebna. Njihove oči su govorile sve. Govorile su o ljubavi, o oprostu, o iskupljenju, o izgradnji obitelji. Govorile su o njihovoj zajedničkoj pobjedi. Njihova priča nije bila bez izazova, ali njihova je sposobnost da komuniciraju, da se podržavaju i da se bore zajedno bila je ključ njihovog uspjeha. Nisu bili savršena obitelj, ali su bili istinska obitelj. Obitelj koja je izrasla iz pepela prošlosti, izgrađena na temeljima ljubavi, razumijevanja i zajedničke borbe za sreću. Ovo nije bio kraj njihove priče, već njezin epilog. Epiloge koji nije govorio o njihovoj smrti ili starosti, već o njihovoj trajnoj sreći, o njihovoj obiteljskoj ljubavi koja je trajala kroz godine, prevladavši sve prepreke. To je bila priča o iskupljenju, o oprostu, o ljubavi koja je pobijedila sve. To je bila priča o obitelji, o njihovoj obitelji. I to je sve. Lea je odrasla, postala samostalna i uspješna žena. Njen odnos s Mijom i Jakovom ostao je duboko povezan, pun ljubavi i poštovanja. Iako je živjela samostalno, često ih je posjećivala, provodeći vrijeme s njima, dijeleći svoje radosti i brige. Obiteljske večere, zajednički izleti i jednostavni trenuci provedeni zajedno postali su njihova tradicija, sjećanje na put koji su prošli i na snagu njihove obiteljske veze. Mija i Jakov su uživali u svojoj novoj fazi života. Njihov brak je bio stabilan i pun ljubavi, utemeljen na međusobnom razumijevanju, poštovanju i zajedničkom cilju. Nisu zaboravili prošlost, ali su je uspjeli prevladati, transformirajući je u snagu koja je njihov odnos učinila još jačim. S vremenom je njihova ljubav prerasla u duboko prijateljstvo, vezano ne samo strašću, nego i povjerenjem i zajedničkim sjećanjima. Jedne jesenje večeri, sjedeći uz kamin, Mija i Jakov su se prisjetili svih prepreka koje su prebrodili. Prisjećali su se boli, sumnji, strahova, ali i ljubavi koja ih je vodila kroz sve to. Shvatili su da je njihova priča postala simbol snage obiteljske veze, sposobnosti oprosta i iskupljenja. Njihova je priča postala njihova baština. U tom trenutku, gledajući fotografije svoje obitelji, Mija i Jakov su osjetili duboki mir i zahvalnost. Njihova je obiteljska priča, priča o ljubavi, gubitku i iskupljenju, dobila svoj sretan kraj. To nije bio kraj njihove priče, već njezin epilog ispunjen ljubavlju, mirom i sjećanjima na sve što su zajedno prošli. To je bila priča o tome kako se iz pepela prošlosti može izgraditi čvrsta i sretna obitelj. To je bila njihova priča, njihova pobjeda, njihova ljubavna priča. I to je kraj. Zimsko sunce milovalo je obalu, bacajući blistave odsjaje na more. Mija i Jakov, sada u zrelijim godinama, šetali su rukom pod ruku,
Lea, već odrasla žena, hodala je nekoliko koraka ispred njih, smiješeći se suncu. Scena je bila jednostavna, ali ispunjena dubokim smislom. To je bio prizor njihove obiteljske sreće, tihe i trajne. Nisu više bili opterećeni prošlošću. Rane su zacijelile, ostavljajući za sobom ožiljke koji su podsjećali na snagu njihove ljubavi i sposobnosti da se suoče s teškim izazovima. Njihova priča je postala legenda, priča o iskupljenju i ljubavi koja je nadvladala sve prepreke. Lea se okrenula, osmijeh joj je zračio toplinom i ljubavlju. Mama, tata, rekla je nježno, hvala vam. Te jednostavne riječi sažimale su sve. Zahvalnost za ljubav, za podršku, za sve što su učinili za nju. Zahvalnost za priliku da odraste u obitelji ispunjenoj ljubavlju i razumijevanjem. Mija i Jakov su se pogledali, u njihovim očima sjajile su suze sreće i ponosa. Nisu imali potrebu za riječima. Njihova je priča bila ispričana u svakom osmijehu Li, u svakom zajedničkom trenutku, u svakom tihom pogledu. To je bila priča o njihovoj obitelji, priča o njihovoj ljubavi, priča koja je dokazala da je obiteljska sreća moguća, čak i nakon najtežih iskušenja. Ovo je bio kraj njihove priče. Nije bilo grandioznog finala, već tiha, duboka sreća. Sreća pronađena u jednostavnosti svakodnevnog života, u međusobnoj ljubavi i podršci. Njihova je obitelj bila njihova najveća nagrada, njihova najveća pobjeda. I to je bila njihova istinska priča. Kraj.